pustila sam te. Pustila sam te da ušetaš u moj život. Dahnula sam duboko. Baš kao pred skok u vodu. Uspavana i ledena antička skulptura. Od tvojeg je dodira zrakama sunca osvjetljena. Tamo, u pribranom kutu sobe, gdje se malo čas razljena magla. Branila sam ljepotu, tu boginju kletve. Zbog nje su se rušile planine, ali su je i kamenovali u njezinoj blizini. I najbjedniji su se uzoholili nepravedno. Smatrali su je svojinom to besmrtno čudo. Zar ne znaš? Pustila sam da tečeš mojim krvotokom, sličan crvenom karminu, koji se topi niz sivilo kamena. Sa tobom sam na prstima hodala, po zvijezdama i poljskom cvijeću. Istodobno, kao žena zatečena požudom, savršeno pristajala mjeri tvog zagrljaja. I tamo zauvijek ostala. A onda pustila sam te da odeš tiho, kao što to si se približio mramorom popločenu svijetu u meni. Svaki put kada pomislim kako poezija izgleda, pred sobom vidim samo tvoje oči, a kada se pred sitne sate jutra želja za tobom trčeći popne po zidovima moje samoće, nemoćno to ne učiniti. Postajem odsanja na razbistrina i sjene. Pustila sam te 1000 godina ljubavi sa tobom. Spakovala sam nekoliko susreta bezazlenih poljubaca, kratkih sunčevih zraka, i tamo te uramila u zlato nijansu vječnosti. Zar ti doista ne znaš? Milion snova otišlo je niz rijeku koja teče u tebi. Autor Sandra Vulin, stihove govorio Miroslav Suha.